Don Petar Kajer, koji je službovao baš tamo gdje to, je to, u Zagvozdu, gdje ćeš boljeg mista za istraživanje stečaka mm. tamo, od Grabovca, Raštana nevam pojma. Nakon, jel, jel, da mist, Strava, ono, jel' to i kasnije tamo gdje je ono slivno ravno prema Makarskoj, prema pločama, da malo dalje, jel' ovoga, gdje je tamo bio i tako, ovoga i on je... I on je istraživa sve to, sve to zajedno i, i napisao je tu jednu znamenitu knjigu koja je, se zove uh, uh, nadgrobno kamenje Dalmacije koje je izdalo Francusko antropološko društvo. I on tamo kaže da znači, se tu ispod stečaka i gomila da se mogu naći posmrtni ostaci dvije različite rase koje su očigledno neko vrijeme surađivale i živjele zajedno i kao da je netko naredio, on to zove kršćanskim vojvodama, da ove zatečenike u jednom trenutku potamane i strijeve i tako uh -huh. dalje. Dakle, tu se pretpostavlja da postoji nekakav genocid u tome svemu. E sada, istovremeno, jedno vrijeme Kajer je službova u Šibeniku i on, a šibenski biskup je Josip Giuseppe Fosko i on piše tu knjigu ovoga o feničkim nekropola Dalmacije i gdje on stečke konkretno stavlja direktno u biblijski kontekst. Znači, da nakon ovoga egzodusa iz ovoga Egipta i tako dalje, on to, uglavnom, je li, ti su se Feničani u jednom trenutku raspršili, raspršili Mediteranom uhum. i on kaže i oni zapravo grade te, jeli, to, su, to prema svemu, prema Bibliji, prema ovome onome, to se uklapa, to izgledaju kao njihovi spomenici. On kaže, to, su, to je ogromno, ko što znaš ti i ja i svi koji su... 32 tone u Pavlovcu. Pa, mislim, fascinantno, jel? To su srednje vijeku, ono, ono, u slobodno vrijeme, znaš, ono, klesali, prinosili s čime, ko? <laughs> pa, evo, i ovoga, međutim, Posko tu spominje u toj knjizi, on spominje, znači, da se ispod stečaka često mogu naći kadaveri distraordinarija grandeca, znači, što znači, jeli, kadaveri, odnosno leševi izvanredne veličine. I zanimljivo je to, zato što to je negdje bilo krajem 19. vijeka i ovaj, u to vrijeme se već dosta ozbiljno piše o tom antropološkom fenomenu dinarskog gigantizma. Znači, je li ono, Hercegovci, Crnogorci, najviše... Šta i danas znamo, e, kao, li, više to, manje. je tako, mislim, ono, ja sam zapravo nekom incidentnom situacijom, ne, moja baka bila jako niska, pa ja 184, ali zapravo ovoga moji rođaci koji nemaju istu baku ja, one su bitno viši od mene mm. ja, ovaj. e, tako da mi taj fenomen znamo ja nedavno u Trebinju nemam pojma na nekoj liturgiji svratio da vidim I, znaš kako tamo ono žene, u pravoslavnoj crkvi žene sa jedne muškarci sa druge strane sa desne strane muškarci ja tamo među njima ja tamo ko u rupi ja sam među njima ko u rupi mislim da, to su da, ti da, je, ne. Ne, ovaj što bi se reklo Evo ima nije primjer kao ovdje. Kršni, kršni, hercegovci. I ovaj... Znači, to je taj znači, fenomen kojega Fosko vuče sa, prema miješanju znači, sa, sa, divovima. I, I sada, zapravo ta istraživanja na neki način koordinira jedan naš znameniti arheolog i, ovaj, i povjesničar i, i u punom smislu riječi je renesansni polihistor Don Šime Ljubić koji je školovan ovaj, u, u Dalmaciji, kasnije u Zagrebu, u Beću pa i u Veneciji ovaj, gdje je čak u, to je vrlo značajno njegovo školovanje u Veneciji zato što je ta, to, to je bilo manje više da ga sklone radi Bachovog apsolutizma su ga poslali tamo, da on nešto istražuje venecijanski arhiv. I to je vrlo bitan moment kod Ljubića, jer on kasnije postaje zapravo jedan od osnivača i ravnatelj arheološkog muzeja u Zagrebu, koje se tada slično Sarajevskom naziva Zemaljskim muzejom, i urednik znanstvenog časopisa koji se zove glasnik arheološkog društva, koji je definitivno najelitniji i najvažniji časopis arheološki toga doba. I on je tu u kontaktu znači sa svim onima koji su referentni za ta istraživanja i on tu daje osvrte je li, na, na, te, na, na, na ta pisanja. Tu da kako u tim, u tim ovaj, raspravama sudjeluje jedan srbijanski, srpski ovaj, uh, polihistor, antropolog, etnograf uh, Sima Trojanović, koji istražuje stečke, što je kao Kajeru jako bitno, na području Srbije. Jer, jer tu je najmanje bilo istraživanja i najmanje ima kapaciteta u to vrijeme, najdalje je nekako da se to dovede u nekakvu harmoniju sa ostalim istraživanjem. I Sima Trojanović zapravo potvrđuje Kajerovu, ovaj, tako kažem, teoriju, odnosno uvid, da zaista se radi tu o dvije različite rase, li koje neko vrijeme očito žive u miru, ali nakon toga dolazi do sukoba i istrebljivanja. I sada zapravo je tu sve u redu je li Šime Milinović, jedan a, također izuzetno školovani Franjevac, on je školovan u Beću gdje je studirao povijest i geografiju a, i slavistiku. A, kasnije on je predavač na gimnaziju u Sinju. Kasnije, su, autor mnogih dijela, sudionik mnogih znanstvenih rasprava toga doba. Kasnije je biskup u baru, znači nipošto nije nekakav tamo pik zibner. Ovaj, on, on, u svome, u svome jednome e, dijelu kao zapisi običajima iz Lovreća kod Imotskoga, tako nekako to se zove, što je objavljen opet u, u, časopisu za jugoslavensku povjesticu kod Sakcinskoga. Dakle, to su sve referentni časopici toga doba, to nema dalje, znaš on ti piše o tome da je ispod jednog kod vrh gomile ili bošnjakove gomile u Lovreću slučajno je prevaljen jedan, jedna, jedna, ploča u, ispod koje je izronio jedan ovaj ogromni ovaj leš je, u kojem on kaže znači da je bio dug a, svakako da mu je potkoljenica bila dugačka dva aršina. Ako mi uzmemo najmanji venecijanski aršin, onda ti je to otprilike 64 cm, to znači da mu je oko 125-128 mu je veličina potkoljenice, što bi dalo kad to uvrstimo u referentne antropološke jednadžbe. Visinu od? Oko 4 metra. Znači, i, on, i on, to je vrlo značajno, zato što on kaže recimo da je ovaj, da je on da mu je lubanja bila malo veća od normalnog čovjeka znači neka čudna rasa i da je imao rogove da je imao kao bravčije rogove kao dva mm -hmm. roščića da je imao tu. te o toj rasi divova koja je imala rogove kasnije nam a to je vjerojatno bilo nekakvi 50-60 godina kasnije, ali recimo jedan Imotski Franjevac, Fra Silvestar Kutlaša. On također svjedoči o tima za rogovima. Ali mi njih nalazimo i kroz narodna predanja i neke druge nalaze i tako Istovremeno, znači, sa Šimom Milinovićem... Gdje su završile te kosti? A to je pitanje. Ja? <laughs> Ali istovremeno sa š... i nevezano sa Šimom Milinovićem, mi imamo fra Petra Bakulu, on ti je provincijal, ovaj, ovaj, Franjevačke biskup, ove, provincije u Hercegovini. I on piše šematizam. Znači, šematizam je kao kad država radi popis. Znači, kada ovi rade šematizam provincije, oni ti, to je jedan službeni dokument koji je temeljni za bilo kakav, što bi se staroslavenski reklo policy making, mm -hmm. znaš, i tu mora biti sve kako je. Kako treba. Razumiš. I on ti kaže da postoji jedna njiva, krvava njiva itd. i tako dalje. I na njoj da su nađene ovoga kosti ovoga diva, koje sad on kaže, ja mislim, da je on rekao, <clears throat> nemoj me hvata za riječ, ali čini mi se da je rekao da je potkoljenica velika četiri, velika pedlja, kada se to opet prevedena mjere, dobiješ egzaktno isto kao što je ovaj, mjerio ovaj, Šime Milinović. Muzika